Nakon što je opća bolnica Dubrovnik 2016. vraćena pod okrilje županije, naslijedila je dug od 103 milijuna kuna koji se do danas povećao. Upravo poslovanje vezano uz taj specifični položaj, jedan naš standard na koji imaju pravo žitelji naše županije, jesu i rezultirali ovakvim jednim porastom duga. U proračunu županije usvojenom na zadnjoj sjednici skupštine nema stavke koja bi garantirala pomoć pri vraćanju duga, a župan ističe to i nije njihov zadatak. Mi ne možemo to i nećemo rješavati dug bolnice, za to sredstva ubire država i država to mora riješiti i država to rješava, kojim tempom to ćemo vidjeti. Župan je istaknuo kako su sredstva za rješavanje starih dijelova duga bolnici doznačena. Znamo da Ministarstvo zdravstva na tome radi, da Vlada na tome radi i nije jednostavno, to isto tako znamo jer su dugovi, dubioze su velike, no mi u proračun ne ubiremo sredstva za zdravstvo, zna se koliki je proračun županije i siguran sam da nitko u Hrvatskoj ne očekuje da županija može riješiti taj problem. Bekić dobru suradnju sa županijom koja je i osnivač bolnice hvali, a njihovu pomoć treba u dijelu komunikacije s nadležnim institucijama države. Jasno da županija, iako osnivač, ne može utjecati na poslovanje, na vraćanje duga opće bolnice Dubrovnik, ali je zadaća županije osnivača da pronađe način u komunikaciji sa Vladom i ministarstvima da se taj dug, da oni zaista isfinanciraju i taj dug u cijelosti otplate. Iako neće sudjelovati u rješavanju duga, ulaganja županije u bolnicu ne mogu se osporiti. Mi ulažemo u bolnicu, grad pomaže i mi ćemo to i dalje raditi, ali dugove od preko 100 milijuna kuna naravno da ne možemo riješiti. Županija financira bolnicu kroz decentralizirana sredstva i kroz pomoć u ostvarivanju projekata. Hrvatsko zdravstvo u velikim je problemima, dugovi ustanova samo su jedan od dokaza. S nekim sustavima poput zdravstvenog o kojem ovise ljudski životi, ipak se ne treba igrati.